Božja je volja čovjekovo ozdravljenje. Božja je volja bila da Isus prođe zemljom ozdravljajući ljude od svih vrsta bolesti. Božja je volja bila da Isus uzme na križ ne samo naše grijehe, već i bolesti, boli i slabosti. Znamo, na križu nam je pribavljeno spasenje, što znači oproštenje i oslobođenje ne samo od grijeha, već i od bolesti duha, duše i tijela. Isus je spasio cijelog čovjeka, njegov duh, dušu i tijelo. Spasenje znači ozdravljenje cijeloga čovjeka, čitavog njegovog života, duha, duše i tijela. Riječ Božja nam jasno govori da nam je Isus svojom žrtvom na križu pribavio i tjelesno ozdravljenje. Stoga ti imaš pravo tražiti od Boga oslobođenje od svojih bolesti. Ti možeš svojom vjerom i molitvom primiti i doživjeti tjelesno ozdravljenje pribavljeno za tebe na Isusovom križu.